Dobar dan, poštovani gledaoci. Danas je uslijedila blaga promjena vremena. S obzirom na to da je veći dio februara bio sunčan i topli od prosjeka, mjesec mart je započeo uz nešto niže temperature. U istočnoj i centralnoj Bosni danas se očekuju snježne padavine, kojih neće biti samo u Srebrenici. Tako je najmanja temperatura zabilježena u Sarajevu 2 stepena, dok će nešto toplije biti u Goraždu 5. U većini gradova Sembjere i Posavine je pretežno sunčano. Više oblaka bit će u Tuzli i Doboju popodnevnim satima, gdje je i najniža temperatura od 6 stepeni. 2 stepena više bit će u Brčkom i Bijeljini. Na zapadu i severozapadu nas očekuje promjenjivo vrijeme. U većini gradova snježne padavine. U Velikoj Kladuši kiša će zamijeniti snijeg, pa će tu biti najtoplije sa temperaturom od 7 stepeni. U Jajcu, Bihaću i Cazinu tek 4. Snijeg danas stiže i u Hercegovinu, gdje je proteklih dana bilo najsunčanije. Najniža temperatura standardno u Gacku 0 stepeni uz snježne padavine, dok će najtoplije biti u Neumu 9 stepeni uz kišu. Danas u većini gradova Hrvatske pretežno stabilno uz sunce, jedino se u Dubrovniku očekuje kiša. U Srbiji stabilno još danas, a od sutra nastupaju promjene. Kiša i susnježica očekuju se u većini gradova. U ostatku regije također promjenjivo. Sunčano vrijeme će se zadržati u Ljubljani i Beču, dok će drugdje biti padavina. Toliko o vremenu. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Oben televizije.